Gospodin iz nezavisne liste. Nositelj liste. Možemo li samo kratko prokomentirati ovo? Pa ja ne vidim probleme. Možda su problemi do sada bili, ali mi nudimo nešto drugo. Mi nudimo jednu pravu demokraciju, znači neovisno ko će biti gradonačelnik iz koje stranke i ko će biti predsjednik vijeća. Volio bih da se desu promjene, da se desu novine. Koje mi, promjene? U kojem smislu promjene? Promjene u smislu, da primjer, kad je 15 članova vijeća i sad je, primjer, neko ima većinu 9-6, da se može desiti da, primjer, njih 9 ne dignu ruke, ne odigne ih 6, a iz opozicije digne ih 4. To je demokracija. Jer ovo što je do sada bilo, to svak zna da je 10 više od 5. Znači, mi smo suđeni za razgovor. Mi ne smijemo imati ovdje, mi smo ovdje doživljavamo Trogir svi isto. Mi smo ovdje prijatelji, mi smo partneri, nama je suđeno da se družimo, da pričamo. Dobro, što Trogiru nedostaje, što će to nezavisna lista ponuditi novoga gradu Trogiru i zašto bi trebali 17. svibnja zaokružiti baš za vas? Gledajte, nezavisna lista je produkt loše situacije u gradu. To je krenulo kao, znači, jedna grupa nezadovoljnih poduzetnika i građana grada Trogira. Da je sve štimalo, nezavisna lista ne bi bilo. Znači, mi što to ne štima? Pa ne štima ovo što sam malo prije rekao. Mi moramo biti iskreni, pošteni, jedan prema drugome, razgovarati, družiti se. Moramo voditi računa o građanima. Nije sad bitno da je građanin grada Trogira potpisao listu i 4 godine ga više ne vidimo. Mi ako dođemo na vlast, mi ćemo raditi drugčije. Mi ćemo sve probleme raditi sa građanima. Kako? Odlazit ćemo svaki mjesec u mjesne odbore. I da vidimo šta je problem u mjesnoj zajednici Travarica, grad, Arbanija, Čijevo. Znači, mi moramo slušati šta narod traži. Ali ako mi hoćemo glas građanina, onda mi to moramo debelo građanima uraditi. Veću kontrolu novac, namjenski trošenje sredstava, poboljšati komunaliju, socijalni program. To su 3-4 stavke. Je li se do sad gospodin Bilić namjenski trošio novac? Pa, apsolutno. S obzirom da je Hrvatska demokratska zajednica, dolazio je gradonačelnik iz te stranke. Pa znači, mi smo imali sve revizije, sve kontrole, institucije pravne države rade, znači prema tome nikad ništa nije nađeno. Mislim da tu nema nikakvih problema. Dakle, evo, donekle smo dobili odgovor na to pitanje. Svaki ima svoje mišljenje. Gospodin Žarković, zašto bi građani trebali i na ovim lokalnim izborima zaokružiti za Hrvatsku demokratsku zajednicu? Što vi to nudite? Pa, puno toga. Teško mi sad govoriti šta mi nudimo i šta ne nudimo. Recimo, pomoć, 5 godina, ja sam inače vijećnik bio u prošlom sazivu, 5 godina na vlasti HDZ, 14 milijuna kuna socijalne pomoći umirovljenicima, hrvatskim građanima. Na čemu se temelji vaš program? Je li to gospodarstvo, je li to turizam, je li to socijalna politika, što je to? Pa, u svakom slučaju u ovome momentu kada je država u krizi, socijalna politika je najbitnija za mene, najbitniji faktor. A normalno i gospodarstvo. Upravo su sad u izradi UPU i za prostorni plan, za radnu zonu plana. To je po meni najbitniji faktor u gradu Trogira. Da se tu nešto, recimo, nađe za posljednje, možda par stotina ljudi. Gospodin Špika, slažete li se vi da je socijalna politika na prvom mjestu? Ne bi ona smjela biti nikako onaj posljedica loše politike. Ako vi imate više socijalnih davanja i stvarate više socijalnih slučajeva, onda vi imate promašenu politiku, da li u gradu, županiji, u državi, sasvim je sve jedno. Ja kao nositelj, nezavisni nositelj skupne liste, imam i zakonski problem, jer ja ne mogu reći da sam nezavisna lista, obzirom da ima nekoliko stranaka. I to je jedna od anomalija ovog izbornog zakona. Ali, ja ne nudim svojim sugrađanima da ću otvoriti 1000 radnih mjesta, asfaltirati 10 km ulica ili riješiti sve njihove probleme, jer to je nemoguće. Iz dva razloga. Prvo, ja nisam pripadnik jedne od dviju velikih stranaka koje su ipak u Trogiru najjače opcije. Ja ne mogu biti kreator trogirske politike, ali mogu biti sukreator. Ja mogu biti kontrolor te politike i to hoću. Dakle, ja se 4 godine zalažem da se sve sjednice gradskog vijeća grada Trogira uživo prenose ili putem televizije ili putem radio Trogira, kako bi građani Trogira na dijelu vidjeli sve one koji ih zastupaju i kako ih zastupaju. Vjerujte mi, 95% njih nikad ne bi dobili ni jedan glas. Ali građani Trogira su sustavno onemogućeni u toj informaciji. I to je šteta. A ono na čemu ću se ja posebno potruditi, to je osiguranje te transparentnosti, javnosti rada gradske uprave. Ja kao vijećnik ne znam na što grad Trogir troši novce.
nemam razloga reći gospodinu Biliću da on ne govori istinu. Međutim, ja nikad nisam dobio točan podatak, šta, kako. Ne znam taj podatak. Dobro, ali iz vašeg programa što nam možete izdvojiti i na čemu se on temelji? On se temelji na pomoći jednoj od opcija koja bude, jer mi smo i do sada aktivno radili u gradskom vijeću i dali niz kvalitetnih prijedloga koji nažalost nisu prošli. Dakle, neće nikakvi zakonski propisi ili regulativa stvoriti demokraciju. Demokracija je proces u kojem ljudi i političke opcije sazrijevaju. Nitko nije branio HDZ-u da prihvati niz dobrih prijedloga mojih ili HDZ-a nekog drugog, međutim nisu. Ovaj zakon to neće apsolutno ništa promijeniti. A ono što grad treba raditi, što mu je posao, pa to je rješavanje ovih komunalnih infrastrukturnih problema na kojima grad Trogir u prethodne 4 godine nije napravio apsolutno ništa. Slažete li se vi, gospodine? Pa ne bih se složio s time. Mislim da je prva stvar u biti koju smo mi napravili kad smo došli na nas, to je bilo usvajanje prostornog plana. Usvajanje prostornog plana to je jedna stvar koju niko do sad nije napravio. Nakon 25 godina usvojen prostorni plan. Usklađen je sa višim planom županije ministarstva, znači i izrade su svih 15 ili 16 UPU-a. Znači to je u biti ključna stvar. To što opozicija govori, ja se isto slažem da novi rad gradskog vijeća se u biti treba temeljiti na tome da oni ne samo budu korektivi, nego da i zajedno sudjelujemo u izvršavanju tih stvari. Međutim, vratio bi se na ovaj dio prostornog plana i izrade UPU-a, to su u biti uvjeti koji će osigurati radna mjesta. Znači izrada UPU-a koja je sada pri kraju, znači izrađene su prometnice i sve što treba, javna rasprava je napravljena, znači to su stvari koje će osigurati u Trogiru radna mjesta. I to je jedina stvar koja je legalna i normalna o kojoj trebamo pričati sada tu. Gospodin Milić, što HSP, HČSP nudi na ovogodišnjim lokalnim izborima? HSP, HČSP, Hrvatski demokršćani na ovim izborima nude obavezno pokretanje radne zone planom koja se pokreće već 10 godina, izgradnju mosta kopno otok Čiovo Trogir, koja je od iznimne važnosti za grad Trogir, jer 2 sata iz okruga ili sa Čijeva da dođete do Trogira je to ipak malo previše. Obećanje koje su bivše vlasti koje su nudile, to je i izgradnja pastoralnog centra na Brigima, koji već isto 10 godina se obećava. To bi bilo za početak bar te 3 stvari, po meni najkrucijalnije, najbitnije stvari za grad Trogir. Znači radna zona plano, otok kopno Čijevo Trogir i izgraditi pastoralni centar na Brigi. Gospodin Bojić, ukoliko postanete gradonačelnik grada Trogira, hoćete li se vi zalagati isto za ovo što je rekao? Pa gledajte, moji su kolege do sada ponovili neke stvari koje smo mi dali u našem programu. Ja ću ovdje javno reći pred javnošću da ni jedna stranka do sada nije imala kvalitetan program, niti ga je realizirala u, recimo, maksimalno nekom mjeri do 10-15%. Sve ove godine vladanja. Zašto to govorim? Kad pogledate recimo grad Trogir, u zadnjih 20 godina vizuru grada, izuzev privatnog sektora, ništa se bitno nije u gradu promijenilo. Ništa. Dakle, ostalo je sve što je bilo prije 20 godina. Mi danas u gradu Trogiru imamo još uvijek sve nazive ulica gdje se zove put. Dakle, nema cesta, to se zove put. Ulaz u grad, s strane Pantana ili sa strane od Segeta, to je toliko devastirano da bilo koji čovjek kad dođe iz vana, kad pogleda, onda se pita li to zaista ide u Neskov grad ili ide u neko selo. To je toliko u lošem stanju. Kanalizacija, putevi, parkovi, okućnice, zelenilo, dakle, put prema Arbaniji. Eko projekt koji se radi već godinama, on je trebao davno ranije biti kvalitetno napravljen na način da se ubrzaju radovi i da se prione, znači, realizaciji sekundarne mreže kanalizacijske. Dakle, mi to u našem programu tek sada nudimo građanima grada Trogira da im pokažemo sa novoj stranice povijesti otvaranja radnih mjesta da mi to idemo u realizaciju. Što se tiče ove zone u planove, 20 godina se zagovara ta zona, nikada nije realizirana. Mi smo sada rekli da ćemo mi to realizirati, znamo kako, na koji način da to riješimo efikasno, brzo i u kraćem vremenu, jer nama je osnovno i gorući problem gospodarstvo. Znači, brodogradnju kao takvu ostaviti u svom obimu i pojačati ako treba sa nekim novim proizvodima, tehnologijama. Sve obrtništvo, poduzetništvo, bilo kao i prirode i naravi, uputiti maksimalno, dati im povoljnije uvjete da se može... Dobro, gospodarstvo...